Đelić, dobar vam dan i hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Eli, hvala puno na ovom razgovoru, da prođete dalje. Ja sam inače srčan čovjek, emotivan, tako da meni sve to ovdje odgovara. S druge strane, imaš uvijek taj mir rijeke Une koji te nekako ono, spusti malo na zemlju i da ti malo odušku. Prije svega, dobar vam dan i hvala što ste izdvojili vrijeme za naš portal. Dobar dan. Znate, vas pitam, rekao ja vas sad nazva nakon toga, sad znam da vas svi zovu prije da vas pitaju. Pa u kakvom trenutku nemate, da? Jednostavno, moramo jednog momenta reći da, jest me postavila jedna politička stranka na nekom mjestu, ali ja odgovaram za to mjesto, ne moja stranka. Ako nešto nije dobro, onda sam ja odgovoran za hirurgiju. Ljudi uopće ne znaju kojoj ja političkoj stranci pripadam tog momenta, njega to i ne interesuje i ne treba da ga interesuje. Gospodine Hordiću, hvala vam na ovom intervju i nadam se da ćete pokazati odgovornost. Velika sredstva su slijevane na području Unsko-sanskog kantona. Ta sredstva nisu ulagana da se pokrene zapošljavanje. Jesu li Hrvati u Bihaću ugroženi? Hrvati u Bihaću. Hrvati u Bihaću imaju najveći problem sami sa sobom. Mi smo rekli da o tome što je i Fikret Tabdić i drugi što su radili u prošlosti, neka sud donese istorija i prepustimo to vremenu i istoriji. Ne dođete nam često, činim se, ili to u nekim tihim posjetama prođe? Pa ja nastojim uraditi za Ukrajinu nešto, a onda dolazak nije toliko važan, bitno je da nešto korisno ljudima uradimo. Gospodine Lipovča, insistirao sam dva puta, sam postavio pitanje za SDP, zato što slična neka situacija je bila prije nekih koliko 7-8 godina u stranci za BiH, pa me zanima sad kakav je tad bio slučaj. U Dublinu i u centru grada, deponija, znači, ja sam, tamo vjeruju mene, političarima. Mene što se tiče, sad, normalno da krene. A ne odmah kreće priča, znate, tu je neko kupio zemljište, tu će neko pokrasti pare, hoću reći odmah... A ovi kubiva što ne daju, a uzmite decu što ne daju, oni skubiva baš u svom životu toliko opušteni da su oni zabrinuti, jel neko kupio, možda je od njih neko kupio zemljište, recimo, tamo negdje gdje predlaže drugu onaj deponiju. Narod još uvijek vjeruje samo u Aliju i da će glasati za Aliju i mi idemo u tom religijskom principu, djelovanja i osnivanja stranke, tako je nastala Alija EZA, odnosno AEZA, kako je oni danas propagiraju. Gospodine Suljagiću, doktore Suljagiću, kako vam je draže, kao dobar domaćin, pravi krajišnik, prije svega želim vam dobrodošlicu u grad Bihać i u Unsko-sanski kanton.